Poštovane kolegice i kolege, u nizu igrokaza kojima svjedočimo u Hrvatskoj godinama, sigurno najveći i najvažniji je onaj koji se jučer dogodio na Odboru za obranu, a danas ćemo tome svjedočiti u Hrvatskome saboru, a vrhunac će biti u petak kada budemo glasovali o nečemu o čemu očigledno ili nemamo pojma ili se pravimo slijepi i gluhi i elementarne činjenice i u vezi toga o čemu ćemo glasovati, a pogotovo ne poznajemo širi kontekst. Iz ovih rasprava ovdje koje su bile kritičke, dakle, očito ne postoji svijest da treći svjetski rat je počeo barem prije 2,5 godine, 2022. Ruskim napadom na Ukrajinu. To je jedna činjenica koju treba osvijestiti. Sve što se događa u svijetu, globalnom svijetu, gdje dominiraju tri velike sile, to znači od SAD-a, Rusije i Kine, koja mudro čeka cjelokupni raspad, dakle, usko povezano. U Hrvatskoj bi taj igrokaz da su mirne okolnosti i da nismo postali legitimni vojni cilj, dakle, mi smo postali legitimni vojni cilj po međunarodnome pravu, jer bilo koje uključivanje u ratni sukob, dakle, bilo da nekoga naoružavamo jednu stranu u sukobu, ili da je pomažemo, dakle, obukom, dakle, to znači uključivanje u taj rat. Nažalost, naš neprosvjećeni apsolutist Andrej Plenković javno se hvalio u iskazima i proteklih tjedana kako smo Ukrajinu pomogli sa približno 300 milijuna eura i to bi bilo u redu da nije ušao u specifikaciju koja zapravo nas pretvara i potvrđuje da smo legitimni vojni cilj. Dakle, od toga je 200 milijuna, kako je on rekao, naoružanja, streljiva i tako dalje, dakle, koje je poslano u Ukrajini. Dakle, to je jedna vrsta izdaje, veleizdaje, dakle, nacionalne ugrožavanje nacionalne sigurnosti, da ne nabrajam što to znači. A koliko je premalo svijesti o onome što ćemo glasovati, dakle, preporučujem da svi prije petka pogledate 6 sati zapravo razorenosti Hrvatske, gdje nikoga jučer u tih 6 sati na Odboru za obranu i onima koji su o onome što ćemo glasovati, dakle, preporučujem da svi prije petka pogledate Hrvatske, gdje nikoga jučer u tih 6 sati na Odboru za obranu i onima koji su došli, bilo saborski zastupnici ili koji su pozvani, dakle, nije shvatio ove osnovne elementarne činjenice, niti su htjeli o tome raspravljati. Dodatni skandal je što jučer je glasovano o 12 točaka skupno, a da o njima nije, osim mene, nitko izgovorio jednu riječ, nego se odmah prešlo na onu, nazovi, spornu točku, dakle, 13. vezano za par hrvatskih časnika u Wiesbadenu, vezano za obuku, logistiku i ostalo što će biti usmjeravano prema Ukrajini. Prema tome, preporučujem, jel, da se ponovno vratimo i ne budemo kokošinjac nad kokošinjcima, kako je rekao ugledni kulturni djelatnik, intelektualac Vitez prije više od 20 godina, i u konačnici ponovno je prigoda da Sabor pokaže da ima dignitet i svako od nas, jel, dakle, taj mandat, valja naglasiti, je naš individualni, dakle, dobili smo kao pojedinci povjerenje, pa čak i zakonski taj mandat pripada nama. Naravno da nisam iluzionist pa da očekujem, ali važno je zbog hrvatskih građana, a nadam se da će se nekome, pogotovo hrvatskim braniteljima kojih ima dosta među zastupnicima, da će shvatiti o čemu se radi i da će se tome suprotstaviti. Dakle, mi smo legitimni vojni cilj i mi ćemo u toj 13. točki odlučivati o nekim nijansama, a i ovih 12 točaka postoje nekoliko spornih stvari o prelasku granice, o takozvanim evropskim snagama koje se već desetljećima suprotstavljaju zapravo NATO-u i tome se vode žestoke rasprave. O svemu tome, dakle, u javnom životu u Hrvatskoj nemamo nikakvoga pojma, uključujući izvještavanje medija o našim sjednicama gdje je sve selektivno usmjereno na ovaj naš sukob. Dakle, Hrvatska je do dna razorena u sigurnosnom i obrambenom smislu. Ne postoji nimalo znanja i svijesti među onima koji odlučuju, uključujući među nama koji smo ključni za donošenje svih tih odluka. Tako da dio toga jest i da to simbolički označim zbog isteka vremena, dakle, sjećamo se svi Z4, dakle, što je to značilo za Hrvatsku, nimalo nismo svjesni da sada je na dijelu plan Z40, jel, dakle, ovih uporišta i centara koje su agresorske zapravo strukture dobivaju na raspolaganje, čak ni o tome nemamo nikakvoga pojma. S time da se stvar svela, što je najgore, na sukob dviju osoba, dakle, iz proteklih 4-5 godina, dakle, Milanovića
Milanovića i Plenkovića koji pripadaju briselskoj bojni, a inkubator takvih kadrova u Hrvatskoj je Mate Granić koji je dakle pokušao svim silama spriječiti i veličanstvenu pobjedničku oluju, a danas se predstavlja jel, kao onaj koji je imao diplomu. Kolega Jurčeviću, vrijeme je isteklo. Hvala vam lijepa. Idemo dalje, sada će u ime kluba zastupnika. Pravilatelji, hvala Isus, Bog Isus Krist, put istine i života, vidite, štit Svete Trojice ili Svetog Trojstva, znači jedan je Bog, znači jedan je Bog, biblijski Bog, živi Bog, drugi bogova nema, znači jedan Bog, tri božanske osobe. Velika istina, veliko tajstvo, nešto predobro, evo čuli ste, govori Josipa Jurčevića, spominje treći veliki rat i da je dobro, naravno nije dobro i treba se moliti Bogu za pomoć, jedino Bog može pomoći da se zaustavi rat, a evo svijetu globalno ne valja. A zašto ne valja? Zato što dole ljudi, znate, stavljaju Boga na drugo mjesto i ljudi tako hoće i tako bude loše. Eto, toliko za video. Lajkajte, komentirajte, pretplatite se na kanal i čujemo se. Pozdrav!